Meni je preostalo reći samo da osjećam jednu duboku ljudsku nelagodu. Sram. Zato što smo ovdje, na istom mjestu kao prije godinu dana, a nije se dogodilo gotovo ništa. Pomaci su jedva vidljivi. Dvije godine od potresa ovdje, Petrinji, Glini, Sisku, gotovo tri godine od potresa u Zagrebu, država je pokazala da nije dostojna svojih građana. Da nije dostojna svojih ljudi. Da nije dostojna svih onih koji su se, primjerice, u prvim danima, tjednima, mjesecima nakon potresa koji je pogodio ovaj kraj, pokazali ogromna srca, koji su pohrlili ovdje pomoći, koji su ostavili sve svoje probleme, sve svoje potrebe, sve svoje poslove, sve svoje obveze da bi došli tu i pomogli onima kojima je u tom trenutku trebala najveća pomoć. A onda kada je država to preuzela, dogodilo se ovo što možete vidjeti oko sebe ako pogledate u bilo kojem smjeru. I svejedno je da li gledate ispred, lijevo, desno ili iza sebe, vidjet ćete jedan neuspjeh. Neuspjeh koji se nije trebao dogoditi. Branka je sada govorila o potresima koji su pogađali Hrvatsku prije 40-50 godina. Mi smo 60-ih imali poplavu u Zagrebu. 90-ih imali smo rat, ratna razaranja i obnovu. Svaki put se država u vrlo kratkom roku digla na noge, napravila ono što je bilo potrebno. A znate li koja je bila temeljna razlika između onoga što je bilo tada i ovoga što je danas? Danas imamo puno više novca. I to ne samo onog koji dolazi iz Republike Hrvatske, nego onog koji nam je stavljen na raspolaganje iz Europske unije. Ali stvari se ne miču s mrtve točke. A zašto? Zato što oni koji bi trebali organizirati ovaj posao, to nisu u stanju. Mi imamo tri tijela koja se bave obnovom. Imamo središnji državni ured, imamo fond, imamo ministarstvo. Komunikacija među njima je nikakva. Umjesto da se čitav posao stavio pod jedan krov, gdje se točno zna tko je odgovoran za što, mi imamo birokratski rat i ono što je Kristina, nažalost, odlično opisala, birokratsku kaljužu. Realnost koju ljudi ovog kraja nisu zaslužili. To se mora promijeniti. Dvije godine govorimo o tome od kad je donijet zakon. Sve se mora staviti pod jedan krov i točno se mora znati što je odgovornost bilo koga ko sudjeluje u postupku obnove. Snijega nema, ja snijeg ne vidim, ali zašto on nije tu danas, sutra, preksutra, to je pitanje koje morate postaviti njemu. Ako vam dopusti da ga pitate takva pitanja, ili će i to smatrati nekakvim kampiranjem, uhođenjem ili šta je ono rekao, hvatanjem u opsegu. Ne, tvoja odgovornost dati odgovor na svako pitanje koje ti se postavi, pogotovo ovdje i pogotovo vezano uz ono što u ovom trenutku ne funkcionira. Ponovit ću još jedno. Biti ovdje, i biti uključen u politički proces, pa i sa strane opozicije, mora, ako si čovjek, morati stvoriti barem minimum nelagode, barem minimum kad vidiš koliko je država iznevjerila svoje građane. To je strašno. Milijarde su na računu. On se hvali sa 700 miliona eura koje je Dubravka Šuica donijela kao poklon za novu godinu. Pa što to ne uložiš da se pomogne ljudima da žive bolje? Što to ne uložiš da se barem problem dimnjaka riješi? Koliko smo rekli, 500 kuća koje su u vlasništvu države, od kojih pola zjapi prazno na području Gline, a ljudi stoje u kontejnerima koji prokišnjavaju. Sva sreća, pa je sunčano, pa nije hladno kao što je bilo prošle godine. Sva sreća. Ali da je, što bi onda bilo? Da li bi bilo još smrtnih slučajeva? To je realnost u kojoj živimo. I najveća tragedija. Novac je tu, državi je stavljen na raspolaganje, a ona nije u stanju, HDZ-ova vlast nije u stanju taj novac usmjeriti u ono što je ključno. A to je da se ljudima koji su stradali pomogne. Nitko nije birao da ga pogodi potres. Nitko. I nitko nije, da to stvarno nijedna vlast nije odgovorna što je potres udario.
i kad udari u Hrvatskoj, i kad udari u Italiji, i kad udari u Grčkoj, Filipinima, bilo gdje. Ali ono što dolazi nakon njega pokazuje karakter društva i vlasti koju država ima. A karakter ove je nesposobnost, neodgovornost i ono što je najgore, boli ih briga. Boli ih briga za ljude. Ministar Paladina nije trebao niti doći. Kad smo imali saslušanje tog čovjeka, on se pokazao kao neko koji je potpuno nekompetentan. Nije znao odgovoriti na najjednostavnija pitanja, već tada je govorio, pa dajte mi mjesec dana da se uhodam, da vidim šta me čeka. Pa nemoj prihvaćati ovakav posao ako nisi u stanju. Ali zaboravlja se na još neke osobe. Ministar se promijenio. Promijenila se čelna osoba fonda. Ali onaj koji je na čelu stožera, praktički od prvog dana, a to je potpredsjednik vlade Medved, on je tu. A njega svi zaboravljaju, kao da ga nema. Osim kad treba doći i naslikavati se. Tada je tu. I naravno, Andrej Plenković, koji je kao izbornik svakog od njih postavio da igraju na ovoj ili onoj poziciji. Nije ovo odgovornost samo jedne osobe. Ali i tu Paladina je onaj koji je najistaknutiji jer je preuzeo resor kojim naprosto nije dorastao. Naprosto nije za taj posao. A uopće nećemo govoriti o onim drugim problemima koje ima sa zakonom i istragama koje se protiv njega vode. Ma koje vrijeme da se izgubi? Da se nešto događa, da se nešto konkretno radi, onda bi mogli govoriti o gubitku vremena. Ali ovdje, pa makar jedan takav mali pomak, da netko ode, da se pokaže pred građanima, pred ljudima, da postoji svijest da posao nisi napravio dobro i da si spreman napraviti barem mali korak unazad, reći pogriješio sam, stvari ne funkcioniraju, ajmo probati to popraviti. To bi već nešto značilo. Ali u ovoj vladi, bezgrešnoj, koja sve radi po vlastitom uvjerenju savršeno, koja očito nije svjesna ni vremena, ni okolnosti, ni društva u kojem živi, niti takav mali pomak nije moguć. Na ovoj lokaciji smo prije godinu dana bili, manje više ista situacija, isti prizor. Stoga smo osjetili potrebu na istoj lokaciji progovoriti o istim problemima, budući da je dvije godine prošlo od potresa. Ja ću naravno govoriti o situaciji u Sisku, o situaciji u Glini će nešto Branka reći, a onda će Peđa na kraju govoriti. Što se tiče Siska, danas evo imamo primopredaju treće kuće obnovljene na području grada Siska. Jednu kuću je obnovila Republika Hrvatska, jednu kuću su obnovili donatori, dakle Vrbovec sa okolnim općinama, i danas je treća koju su obnovili općina Tisno i okolne općine. Mislim da ta brojka govori dovoljno o tome koliko smo zadovoljni sa obnovom i da obnova zapravo u Sisku još nije ni krenula. Najveći problem predstavljaju više stambene zgrade koje nijedna još nije krenula u obnovu. I za razliku od 20 zgrada koje se rade po Sisačko-moslavačkoj županiji, niti jedna se ne gradi u Sisku. Kada pitamo odgovorne zašto je tome tako, njihov odgovor je zato što Sisak nije područje posebne državne skrbi. Ne znam koliko su tome zadovoljni ljudi koji su ostali bez stanova u gradu Sisku i koji žive u kontejnerskim naseljima i da li im je taj odgovor zadovoljavajući. Dvije godine nakon potresa obnova se pretvorila u birokratiziranu kaljužu. Odgovorni sudionici u obnovi prebacuju odgovornost jedni na druge, pa tako ministarstvo graditeljstva prebacuje odgovornost na ured za obnovu, ovi iz ureda za obnovu prebacuju odgovornost na ministarstvo, a ljudi gledaju taj igrokaz i PR-ovske, dakle, filmiće u kojima se oni hvale sa čak 6 obnovljenih kuća na području Sisačko-moslavačke županije. Najgore od svega toga je što ona osoba koja je najodgovornija za obnovu, a to je predsjednik vlade, prebacuje odgovornost na sve ostale i sa jeftinim PR-ovskim spinovima, kao što je oduzimanje auta čelniku ureda za obnovu, maže zapravo javnosti oči i pretvara se da nešto konkretno radi vezano za obnovu.
Uočili smo da je ministar Paladina ispravno uočio da se premalo novca uložilo u samoobnovu. Određeni pomaci su napravljeni u zakonu, međutim, očito je da Ured za obnovu nije u stanju stvoriti gradilišta, barem ne ona koja bi mi mogli vidjeti. Zapravo, nadležnost obnove je središnji državni ured, a ne ministarstvo graditeljstva. I tu ljudi dosta brkaju pojmove i meni je žao što to tako sporo ide i što oni nisu u koordinaciji. Situacija u Glini je malo bolja zahvaljujući privatnim donacijama. Znači, mi smo napravili preko 40 kuća, što zamjenskih drvenih, što montažnih, što zidanih, tako da je određen dio obitelji smješten u objekte koji su normalni za život. Imamo jako puno kontejnera još koji prokišnjavaju, imamo čak još i uredskih kontejnera. Znači, nešto ovdje ne štima. Ako je za dvije godine obnovljeno samo 6 kuća, to je sramota. Znači, Gunja je obnovljena za godinu dana, Skoplje je obnovljeno za godinu dana, Makarska, Banja Luka, prije 50 godina, znači kad je i tehnologija i sve bilo puno lošije, znači mi možemo stambenu zgradu u Buzinu dignuti za tjedan dana, a ovdje dvije godine ništa. Imamo dvije stambene zgrade u Glini, u 90% stanova su vlasništvo države, tu se trebalo samo obnoviti dimnjake. Znači, država za sve stanare već dvije godine plaća struju, umjesto da su obnovili 4 dimnjaka. U potresu su stradale kod nas, znači, stambena zgrada ima crvenu naljepnicu, ljudi su koji žive u tim stanovima 50 godina, 20 godina, sad su dobili darovnice za stanove u zgradi sa crvenom naljepnicom.